Na osnovu zahtjeva predsjedništva Bosne i Hercegovine, UNDP je osigurao sredstva koje je financirala Europska unija za donaciju 3 respiratora za Unsko-sanski kanton. Doista podržavam tu donatorsku akciju i nadam se u dogledno vrijeme da ćemo mi dobiti ta 3 respiratora. Dalje, danas sam dobila zaključak kantonalnog štaba civilne zaštite gdje se Ministarstvo zdravstva nalaže da oformi komisiju koja bi bila sačinjena od stručnjaka, znači anestezijologa i svih ostali iz kantonalne bolnice u smislu pravljenja uvida u ove famozne respiratore o kojima pričamo, jer Unsko-sanski kanton je trebao da dobije 12 respiratora s federalnog nivoa. Baš zbog toga što je upitna i nabavka i vrsta, kakva je to vrsta respiratora, dakle moje ministarstvo će oformiti komisiju stručnjaka, na čelu će biti naravno anesteziolozi koji su inače zaduženi da uvedu respiratore u funkciju i naravno pacijenta da opskrbe s tim. Poslije toga ćemo mi dati svoje mišljenje. Naravno da je premijer još dao prijedlog za još jednu komisiju koja će samu dokumentaciju i ispravnost dokumentacije utvrditi. Znači, moja komisija samo faktički stručni dio gleda. Šta je ono još što je značajno reći, to je da je jučer urađeno 105 briseva u 2 doma za stare i iznemogle osobe u Sanskom mostu. Znači, 105 uzoraka je urađeno. Nastavak je trebao biti za još taj jedan dom. Oni imaju 3 doma za stare iznemogle. Međutim, ne može danas mikrobiologija to primiti. Danas smo uradili također testiranje za 2 doma za stare iznemogle u Bihaću. Ja sam vama rekla da će biti sva 4 urađena. Međutim, zbog broja, kažem, samih testova nismo u mogućnosti sve završiti, znači četvrtak, kako sam rekla, četvrtkom, evo ide i petak, moguće i ponedjeljak da će se prolongirati, jer doista je preko 100 uzoraka maltene na 2 doma.